Većina američke pomoći koja je do sada bila odobrena za naoružanje Ukrajine nije izravno otišla u tu zemlju. Ona je utrošena u Sjedinjenim državama, u tvornicama kao što je ova u Yorku, u Pensilvaniji, za proizvodnju novog oružja i zamjenu onoga koje je poslano Kijevu iz američkih zaliha. Tvornica u Yorku jedna je od desetaka obrambenih industrijskih pogona koje su dobile kongresno financiranje za podršku borbe Ukrajine. Ti su pogoni u rasponu od privatnih tvornica pa do vladinih laboratorija i do tvornica municije koje datiraju još od Prvog ili Drugog svjetskog rata i očajnički trebaju modernizaciju. Glas Amerike je dobio rijetko zajamčen pristup tvornici municije u Scrantonu u Pensilvaniji da bi iz prve ruke vidio kako se troše ti novci poreznih obveznika. Ovdje se čelične šipke tope u pećima i kuju u 155 mm artiljerijske granate. Granate se potom hlade, prekontroliraju i boje da bi se spriječilo hrđanje prije nego što budu punjene eksplozivom. Proizvodnja u toj tvornici udvostručila se sa 14.155 mm granata mjesečno na početku rata u Ukrajini na 28.000 mjesečno danas, a taj će broj, kažu nam, porasti na 36.000 granata mjesečno kada se pokrene nova proizvodna linija u obližnjoj tvornici za nekoliko tjedana. Rick Hansen, koji nadgleda tvornicu za potrebe vojske, kaže da 418 miliona poreznih dolara financira ovdašnjih 20 modernizacijskih projekata. Broj uposlenih je već povećan, a nastaviti će se povećavati kako budu pokrenute nove proizvodne linije. 200 novih radnih mjesta samo u ovoj tvornici, ali, kako nam je rečeno, ona se neće dogoditi bez povećanog financiranja od kongresa. Lokalni kongresmen kaže da novi poslovi mnogo znače mjestima kao što je Scranton. To je kao da si pucamo u vlastitu nogu. Scranton i čitava sjeveroistočna Pensilvanija su ekonomski oslabljena područja. Američka vojska kaže da mora proizvesti 100.000 155 mm granata mjesečno počevši 2025. da bi nadoknadila više od 2 miliona granata koje su Sjedinjene Države već poslale u Ukrajinu i da bi nastavila davati Kijevu dovoljno municije da se može braniti. Bez dodatnog financiranja od kongresa, kažu zvaničnici, američka obrambena industrija neće uspjeti postići taj cilj.